Sjajne vijesti stigle su iz kazahstanske prijestolnice Astane, gdje se održava svjetsko prvenstvo u džiu-džicu za mlade. U jakoj konkurenciji vinkovački članovi reprezentacije ostvarili su izvrsne rezultate. Petra Očevčić je osvojila brončanu medalju u konkurenciji do 14 godina u kategoriji do 36 kg. Treba istaknuti kako je Očevčić ovo bio prvi nastup za reprezentaciju. Domagoj Begonja u konkurenciji 21 borca do 16 godina i 73 kg plasirao se na 7. mjesto. Nova odlična ostvarenja na najvećim pozornicama samo su dodatno učvrstile vinkovačke rode na svjetskoj jiu-jitsu karti. Svečano je otvoren kadetski nogometni turnir Mravunac Fegeli kojeg organizira Cibalija u čast jednih od najboljih igrača u svojoj povijesti. Kao i svake godine do sada i ove sudjeluje 6 momčadi, a radi se o Marsoni, Slaven Belupu, Rijeci, Hajduku, Osijeku i domaćinu Cibali. Ovogodišnji turnir poseban je po tome što se radi o jubilarnom 25. izdanju. Što je meni izuzetno drago da u kontinuitetu svake godine imamo turnir. Eto, jedino kad je bila korona te godine nismo mogli, da je to jedna tradicija. Taj turnir je već u kalendaru HNS-a i svih prvoligaških klubova. I zahvaljujem naravno našim svim trenerima na čelu sa voditeljem škole nogometa Meštrovićem koji su se potrudili oko organizacije. Prisjećen je na najveća imena u klubskoj povijesti od velikog je značaja. Upravo ovako jedno natjecanje izvrstan je način kako nove generacije upoznati s ljudima koji su dali nemjerljiv obol u stvaranju Cibalije i pronošenju njenog imena. Cibalija mora obratiti pažnju i mora se na jedan primjeren način sjećati svojih najvećih i najboljih nogometaša. Ovaj turnir je jedan od idealnih načina obilježavanja sjećanja na tako dobre igrače, ali i ne samo obilježavanja sjećanja, već je ovaj turnir jedan od najkvalitetnijih turnira u ovim godinama. Te djece, to su stariji kadeti, ako se ne varam, odnosno kadeti. Otvaranju turnira nazočio je i zamjenik gradonačelnika Vinkovaca Josip Romić, koji je pozdravio sve momčadi te im zaželio uspjehe na sportskim borilištima. Postao prepoznat kao jedan sportski brend, jedan turnir gdje se razvija sportski duh i stječe određeni fair play. Stoga bi na ovu današnju lijepu obljetnicu želio napomenuti koliko je važna podrška i razvoj mladih sportaša, te koliko je važno promovirati sve one vrijednosti koje će izgraditi našim sportašima bolju sportsku karijeru i bolji životni put. U jutarnjem terminu odigrane su dvije utakmice. Hajduk je protiv Cibalije slavio s 2-1, dok je Osijek od Marsonije bio bolji s 10-1. U tijeku su dva ogleda koja će zatvoriti prvi dan natjecanja, a u njima se susreću domaćin turnira i Slaven Belupo, te Marsonija i Rijeka. Sutra su na redu preostale utakmice grupne faze, te utakmice za treće mjesto i finale. Finalni dvoboj na rasporedu je u 17:30 na glavnom terenu Cibalije.